Koronavirus ugrožava ljude, ali prijeti i svjetskom gospodarstvu. Koliko će mjere izolacije trajati? Koliku će štetu nanijeti zemlji koja počiva na turizmu? Ono što sada znamo jest da se posljedice već osjećaju. Izgledalo je pomalo černobilski. Sanitetsko vozilo, ljudi odjeveni od glave do pete, tako da im se jedva oči vide. Pod mjerama sigurnosti stigao sam u Zarazno. Tu je počela procedura. Upitnik gdje sam bio, mjerenje temperature, vađenje krvi, bris, nosa i usta, EKG, rentgen pluća i srca i za kraj izolacija do nalaza. Ovako svoje iskustvo opisuje prvi pacijent zaražen koronavirusom u Hrvatskoj. Zajedno s bratom blizancem nalazi se u karanteni Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu. Tim virusom, za koji se sumnja da je potekao iz kineskog grada Wuhana, u svijetu je trenutno zaraženo više od 80.000 ljudi. Ne događa se apsolutno ništa što znanost nije mogla na neki način već očekivati i predvidjeti. Već smo imali 6 koronavirusa u ljudskoj populaciji i prva 4 su uzrokovala prehlade. 5. i 6. su nas zabrinuli, doduše uzrokovali su SARS i MERS. Ovo je sad 7. 7. koji je sličniji gripi i blažiji od SARS-a i MERS-a. Svjetska zdravstvena organizacija podignula je rizik vezan uz koronavirus na vrlo visok, što je najviša moguća razina. Opasnosti potencijalne razmjere epidemije za sada nije moguće predvidjeti. Jedino što znanstvenike doista brine u svemu ovome jest da virus mutira u 2 smjera. Znači u jednom smjeru da on počne zaražavati više ljudi od svakoga zaraženoga nego što je u početku to radio, a drugo je da svaki zaraženi ima puno teže simptome. Međutim, on isto može tako mutirati i u kontrasmjeru, da imaju sve blaže simptome i da sve manje zaražava. U kojem će smjeru krenuti novi virus ne znamo, ali znamo što se događalo prije. Čovječanstvo u svojoj povijesti epidemije i pandemije pamti od davnina. Bolesti su kosile gradove, a ljudi umirali na ulicama. 20. stoljeće obilježila je jedna od najgorih pandemija do sada. Najveći mortalitet zapravo je bio kod mlađih odraslih osoba, što je netipično. Mnogi smatraju da je uzrok tome to što su starije populacije već bile preboljele epidemiju influence 1889. i 1890. godine, istekli određenu imunost. Mlađi od njih, dakle koji nisu stigli preboljeti tu osobu, kada je došao jedan virulentniji, snažniji soj, influence nisu na nju imali takvu imunost. Naravno, imunost ne ovisi samo o samom virusu, ona ovisi o općem socijalnom stanju. Bilo je to 1918. godine. Svijet je promatrao kako se Prvi svjetski rat privodi kraju, no jedna do tada nepoznata bolest odnijela je više života nego što su to učinila bojišta. Španjolska gripa ubila je 50 milijuna ljudi. Iako je čovjek mnoge bolesti pripitomio, na zarazne viruse čovječanstvo nije imuno ni u 21. stoljeću. Danas živimo u boljim uvjetima, imamo antiviralne lijekove za liječenje sekundarnih simptoma bolesti, no i dalje svjedočimo brzom širenju infekcija. Ako se prisjetimo jedne recentnije epidemije poput one SARS-a iz 2003. godine, već vidimo određene razlike, osobito u odgovoru političkih elita Kine u pogledu suradljivosti i transparentnosti njihovog odgovora i komunikaciji sa drugim zemljama i institucijama. Komunikacija među stručnjacima nikad nije bila jača. Ono što se ne mijenja je stigmatizacija bolesnika prema rasnim, etničkim i socijalnim kategorijama. U ovom slučaju to vidimo Kineze, osobito one iz grada Wuhana i njihovih možda prehrambenih navika, kao što su svojevremeno bili gubavci ili homoseksualci i heroinski ovisnici u epidemiji AIDS-a. Na ulicama se pojavio strah od Kineza, Talijana, Njemaca. Zbog širenja koronavirusa izvan granica Kine, njegov utjecaj na globalno gospodarstvo mogao bi biti veći nego što se očekivalo. Postavlja se pitanje kako će utjecati na našu turističku sezonu. Ono što znamo je da se otkazuju ljetovanja, aranžmani i berlinski turistički sajam.
Već sada čujemo da booking je u biti zastao i da za sada još uvijek se može očekivati zapravo da se taj trenutni zastoj nadoknadi kasnije kroz last minute rezervacije. Međutim, kažem, što dulje ova situacija bude trajala, to su očekivani negativni učinci na turizam bi mogli biti veći. Turizam čini gotovo 1/5 hrvatskog BDP-a. Koronavirus mogao bi pokazati koje su posljedice prevelikog oslanjanja na jednu gospodarsku granu. Turizam je iznimno osjetljiva gospodarska grana koja je baš na ovakve, kao što ih vi zovete, neopipljive varijable izrazito osjetljiva i bilo kakav vid narušavanja sigurnosti, bilo fizičke, bilo zdravstvene, ljudi koji bi htjeli putovati, odnosno turista, definitivno utječu na njihove odluke o putovanjima. Prema anketi Hrvatske gospodarske komore, 2/3 hrvatskih tvrtki već osjeća posljedice situacije s koronavirusom. Najviše su pogođene putničke agencije, firme koje se bave pruženjem smještaja, pripremom i posluživanjem hrane, te logistika, a za sad male i srednje tvrtke osjećaju veći negativan utjecaj nego velike kompanije. Epidemiolozi ističu da koronavirus izaziva simptome slične sezonskoj gripi, te da čak 80% zahvaćenih novom epidemijom prođe bez ikakvih posljedica. Svi očekuju, nadaju se da će ona završiti pojavom toplijeg vremena. Tako se dosadašnji koronavirusi ponašali. Ono što je iz povijesnih primjera znamo da neke epidemije se nisu ponašale kako smo očekivali i išle u više valova i u ljetnim mjesecima. Ljudska vrsta preživjela je sve bolesti i zaraze koje su je zadesile. Znanstvena zajednica poručuje da razloga za paniku nema, ali je svakako potreban oprez.